vremenima krize ljudi imaju tendenciju trošiti manje i štedjeti za crne dane, što je odlično. No ako taj novac čuvamo ispod madraca, umjesto da ga ulažemo, on gubi na vrijednosti. Ključ za financijsku slobodu je sposobnost pretvaranja zarađenog prihoda u pasivni prihod, a to je jedino izvedivo ulaganje. Kroz dugoročan pristup i diversifikaciju ulaganja, svoje ulaganje ćete učiniti uspješnijim te time očuvati i povećati vrijednost svoje imovine. Zlato je jedini oblik ulaganja oslobođen poreza kojem vrijednost s vremenom raste. Čak i kada izuzmemo sve ekonomske, političke i društvene faktore, cijena zlata bi nastavila rasti zbog činjenice da je riječ o rijetkom, vrlo tražnom i ograničenom resursu. Osim toga, zlato je gotovo neuništivo, stoga nema straha od vanjskih faktora poput potresa kao što je to slučaj s nekretninama. Kada tome svemu pridodamo pozitivan trend rasta vrijednosti zlata, koji u prosjeku iznosi više od 10% godišnje, te predviđanja stručnjaka prema kojima bi zlato do 2030. godine moglo dosegnuti cijenu od $7.000 za uncu, možemo vrlo lako odgonetnuti zašto je ulaganje u investicijsko zlato sve popularni oblik zaštite imovine u Hrvatskoj. Ako nemate veliki početni kapital za ulaganje u zlato, ulagati možete na mjesečnoj razini. Umjesto da stavite novac na bankovni račun gdje novac vremenom zbog inflacije gubi na vrijednosti, bolje rješenje je svaki mjesec kupiti jednu manju zlatnu polugu od 1, 2, 5 ili 10 grama koja će godinama dobivati na vrijednosti. Za 20 godina ćete se ugodno iznenaditi ostvarenim prinosom. Želite započeti s ulaganjem u zlato, a ne znate odakle početi? Želite više informacija o tome kako pametno štedjeti u zlato za sigurnu budućnost ili jednostavno želite bolje razumjeti kako funkcionira tržište zlata? Prijavite se za besplatno savjetovanje o ulaganju u zlato putem naše web stranice aurodomus.hr i napravite svoj prvi korak u svijet plemenitih metala.